Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, a ovo su neke od tema koje smo pripremili. Naglasak programa obilježavanja Dana planeta Zemlje ove godine stavlja na smanjenje ukupne količine otpada izdvajanjem, preradom i ponovno upotrebom iskoristivoga otpada. Burne rane 90. u Hrvatskoj iznjedrile su niz bitnih datuma, koji je od njih datum stvaranja suvremene Hrvatske države. Prošle godine Hrvati su od turizma ubrali približno 7 milijardi eura, no na kontinentalni turizam otpada svega 10%. 22. travnja u Hrvatskoj se već 25 godina obilježava kao Dan planeta Zemlje. Posljednjih 9 godina na središnjem Osječkom trgu gradska komunalna tvrtka Unikom obilježava ovaj dan kroz igru i edukaciju osnovnoškolaca o važnosti očuvanja okoliša i zemlje. Danas je manifestacija bila dijelom IPA projekta prekogranične suradnje Decades for Zero Waste, odnosno stvaranje društva bez otpada. U ekološkom kalendaru na svjetskoj razini 22. travnja je jedan od najznačajnijih datuma. Riječ je o Danu planeta Zemlje, čijem se obilježavanju Hrvatska priključila prije 25 godina, a Osijek proteklih 9. Program svake godine na Trgu Ante Starčevića organizira Unikom, i to uz sudjelovanje najmlađih Osječana. Svaki puta je to nama iznova jedna prilika da podsjetimo zapravo građane šta je bit, šta je srž i komunalne djelatnosti i djelatnosti tvrtke koje se bave gospodarenjem i ponovom uporabom, odnosno recikliranjem otpada, ali isto tako i svih ostalih sektora koji su povezani od udruga za zaštitu okoliša, razvojnih agencija i tomu slično. Srž svega je zapravo zaštita okoliša. I prošle i ove godine manifestacija se uključila u projekt prekogranične suradnje stvaranje društva bez otpada, kojega Osijek provodi u suradnji sa Sremskom Mitrovicom. Dok smo u prvoj godini veći naglasak dali na nabavci komunalne opreme kako bi nadogradili ovaj postojeći sustav selekcije otpada koji već u Osijeku postoji i koji se pokazao izuzetno uspješnim, ove godine je naglasak na edukaciji. A za taj dio provedbe spomenutog projekta zadužen je bio jedan od Unikomovih partnera, Udruga Zeleni Osijek. U ovom projektu konkretno razvijamo jednu radionicu koja će se bazirati na selektivno prikupljanje otpada. Znači, cilj nam je djecu osnovnoškolskog uzrasta, isto tako vrtićkog uzrasta, naučiti kako smanjiti ukupnu količinu otpada. Ono što se može ponovno iskoristiti, iskoristiti, a tek onda onaj dio koji se ne može ponovno iskoristiti, reciklirati i da sasvim mali dio tog otpada zaista bude smeće. Kada je riječ o edukaciji, iz Unikoma za svibanj najavljuju još neke novosti vezane uz edukativni park uz reciklažno dvorište na Jugu 2. Gdje će sve ciljane skupine do kojih pokušavamo doprijeti i koji će biti zainteresirane za edukaciju moći izravno na licu mjesta vidjeti kako se otpad razvrstava, zašto se razvrstava i gdje završava. Na Trgu Ante Starčevića u sklopu obilježavanja Dana planeta Zemlje održano je i zanimljivo natjecanje osnovnoškolaca koje je uključivalo upravo razvrstavanje otpada. Prema onom što smo čuli, jako dobro znaju kako se to radi i zbog čega je bitno čuvati Zemlju. Danas obilježavamo Dan planeta Zemlje. I zbog čega je to bitno? Zbog očuvanja zemlje da bude zdravlja. A na koji način možemo čuvati zemlju? Da ne bacamo smeće i da bacamo u određene kontejnere. A jel ti kod kuće odvajaš otpad? Da. I što odvajaš? Odvajam smeće, staklo, papir, ne znam više, plastiku. Na koji način čuvamo zemlju? Da štitimo od smeća i zagađenja. Kako to radimo? Tako da ne bacamo smeće uokolo i da uvijek čistimo za sobom kada bacimo. Ajmi reci, jel znaš u koji kontejner bacamo papir? U plavi kontejner. A što bacamo u žuti? U žuti bacamo plastične boce. Bitno je da čuvamo zemlju zbog čiste zemlje, zato što ako bude prljava neće biljke moći rasti. I kako je rekao direktor Unikoma, većina ove djece danas je u stvari samo utvrdila svoje znanje, koje je, kada je o odvajanju otpada riječ, već sada na visokoj razini. Kada se pita građane Hrvatske kada je naša država nastala, dobit ćemo nekoliko različitih odgovora. Isto tako, utvrđen nije niti datum početka Domovinskog rata. Kako bi se zbog nadolazećih generacija utvrdio točan datum nastanka suvremene Republike Hrvatske, Znanstveno vijeće za mir i ljudska prava Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti organiziralo je znanstveni skup na tu temu.
Burne kakve su bile 90. u Hrvatskoj iznjedrile su brojne bitne datume za našu povijest. 30. svibnja 90. održano je prvo zasjedanje Sabora. 22. prosinca iste godine donesen je Božićni ustav. 25. lipnja 92. donesena je deklaracija o proglašenju suverene i samostalne Republike Hrvatske i ustavna odluka. 8. listopada 91. donesena je odluka o raskidu državnopravnih sveza s tadašnjom SFRJ. 15. siječnja 92. RH je međunarodno priznata. Da pitate sada ovo studente ovdje ili vaše građane, kad je ova država nastala, dakle naša država, dobit ćete 5-6 odgovora. Da pitate kad je počeo rat na Hrvatsku, opet ćete dobiti nekoliko odgovora. Danas, evo, mi želimo da se to pojasni i da Sabor Hrvatski odluči o samo jednome danu, jer to faktografija nalaže, a to je 25. lipnja, naveče u 8 sati proglašena država u kojoj živite. Razlog za to, smatra akademik Rudolf, jesu akti koji su doneseni toga dana u Saboru. Deklaracija o proglašenju suverene i samostalne Republike Hrvatske i ustavna odluka o suverenitetu i samostalnosti RH. S njime se složio i Vladimir Šeks, rekavši kako taj znanstveni skup ima reperkusije i na tekuća zbivanja, aludirajući pritom na odluku Ustavnog suda o ukidanju presude Vrhovnog suda u slučaju Glavaš. Podsjetimo, tada je rečeno kako su zločini za koje se Glavaša tereti počinjeni tijekom nemeđunarodnog sukoba. Konsekvencija iz toga je bila da je u Hrvatskoj od 25. lipnja do 8. listopada bio građanski rat i da su jedino regularne postrojbe bile postrojbe Jugoslavenske narodne armije, a da su Hrvatske oružane snage, Zbor narodne garde, bile zapravo paravojne ilegalne formacije. To za sobom povlači i zaključak da su sve odluke predsjednika Republike Hrvatskoga sabora i Hrvatske vlade donesene do 8. listopada 91. bile nezakonite. Šeks se s time ne slaže. Ja se zauzimam kao i profesor Rudolf da je Hrvatska država u punom svom smislu nastala 25. lipnja 91. godine, da je 8. listopada samo potvrđena njena puna, potpuna nezavisnost i da su svi akti i odluke hrvatskoga cijelog političkog života u vremenu od 25. lipnja do 8. listopada bili legalni, legitimni, zakoniti. Ovakva propitkivanja za sobom svakako povlače i pitanja državne granice. Granice su one koje ste naslijedili onoga dana kad je država nastala. I zbog toga je i važan ovaj datum o kojem danas govorimo. Mi nismo imali nikakvih pretenzija prema tuđem teritoriju. Međutim, nažalost, naši susjedi se s tim ne slažu i zbog toga se to sve razvuklo. Mi smo napravili koliko smo mogli, ja ću vam reći, ja osobno sam nastojao, znate, ne bih uzeo ni milimetar tuđega, ali nikome ne bih dao ni milimetar svoga. Nažalost, zbog toga sam kritiziran. Predstavnici udruge Živi zid govorili su danas u Osijeku o konceptima razvoja poljoprivrede koji će konačno zaustaviti propadanje sela i vratiti proizvodnju domaće hrane u Hrvatskoj. Njihov je cilj, kažu, spasiti poljoprivrednike iz začaranoga kruga dugova. Hrvatska poljoprivreda, posebice mala obiteljska gospodarstva, vrte se u začaranom i zasad još neprekinutom krugu dugovanja. Članovi Živog zida prijedlogom svojih rješenja žele inicirati novi val poljoprivredne proizvodnje u kojoj će država jamčiti za otkup sveg proizvedenog na hrvatskim oranicama. Radi se o konceptu lokalne proizvodnje i lokalne potrošnje. I ne samo hrane, nego i energije. To je jedan koncept kojem će svijet morati ići jer se pokazao i na svjetskoj razini kao najprihvatljiviji. Nadalje, kao što smo rekli na početku, nemoguće je živjeti više od masovne proizvodnje, monokultura, od pšenice, kukuruza, nego se treba u potpunosti okrenuti ekološkoj poljoprivredi. Jedino tu Hrvatska može biti konkurentna. Ako ćemo igrati ovu dosadašnju igru i ovo malo što imamo, ćemo također izgubiti. Živi zid predlaže okretanje novim, puno većim potencijalnim tržištima za izvoz ekološki proizvedene hrvatske hrane. Tržišta kojima smo sada bili okrenuti, uglavnom su tržišta Europske unije. To je jedan koncept koji također treba polako napuštati i okrenuti se golemim tržištima Rusije, Kine i Afrike. To su tržišta u razvoju, to su tržišta koja su nezasitna i na njima Hrvatska može pronaći tržište za svoje proizvode. Uz nova tržišta treba se okrenuti novim kulturama, od kojih su neke već bile uzgajane na ovim prostorima. Prije svega industrijska konoplja, koja već jest legalizirana i koju već i sada možemo uzgajati, već treću godinu. To je zapravo jedina dobra odluka sadašnje vlade. Predlažemo također batat i ljekovito bilje.
Nakon obilaska svih krajeva Hrvatske i upoznavanja s problemima na terenu, Živi zid će u svibnju predstaviti svoj cjeloviti plan agrarnog oporavka Hrvatske. Na forumu obiteljskog turizma za regiju Slavonije, Baranja i Srijem istaknuto je da kontinentalni turizam ima velike potencijale. No, kako bi se oni promijenili, treba puno raditi. Posao na razvoju turizma treba što prije započeti, jer je poznato kako primjerice agencije putovanja na kruzerima svoje ponude formiraju i do 2 godine unaprijed. Prošle 2014. Hrvati su od turizma ubrali oko 7 milijardi eura. Impresivne brojke, no izvede li se iz njih postotak udjela kontinentalnog turizma u cijeloj priči, dolazi se do brojke od tek 10%. Situacija je ovo koju treba mijenjati, a da se u tome može i uspjeti, pokazali su primjeri predstavljeni na forumu obiteljskog turizma za regiju Slavonije, Baranja i Srijema održanog u Županijskoj komori Osijek. Ja kad pričam o kontinentu, znači mislim na ovaj dio istočno od Zagreba gdje se vide neki pomaci, ali gdje postoji još jako puno prostora za rast. Znači, ti procenti neki u odnosu na ukupnu sliku dolaska turista su mizerni, ali zato su i mogućnosti rasta puno veće nego na obali. Može li se razviti turistička priča u gradu koji nije na obali? Pitanje na koje je pokretanjem vlastitog posla Jasmina sama odgovorila. Svoju je priliku vidjela u posebnoj grupi turista. Gosti najčešće dolaze iz Nizozemske, Njemačke i Danske, no sve veći broj i onih iz Amerike i Australije. U tom nekom našem razvoju objekta se pokazao trend ciklu turista. To su vam uglavnom znači, turisti koji prate Dunav, Eurovelo rutu 6 i idu od Njemačke prema Crnom moru. I tu smo shvatili da postoji još vrlo veliki potencijal. Kako bi ovakvih primjera bilo i više, osnovan je i ogranak zajednice obiteljskog turizma za Slavoniju, Baranju i Srijem. A do sada je održano 10 foruma na kojima se nastoji potaknuti još snažniji razvoj turizma. U ovom dijelu Slavonije treba snažnije iskoristiti mogućnost koju nude lučka pristaništa u koja kruzeri pristaju, no turisti jako malo troše. Treba vidjeti koje agencije organiziraju ta putovanja, što te agencije preferiraju od sadržaja u destinaciji i onda naravno neko se mora uloviti posla ovdje i mora pripremiti takve projekte i programe koje će ponuditi tim agencijama koje organiziraju kružna putovanja da ih uvrste u program. Takve stvari se rade obično godinu za godinu najmanje ili godinu za 2 godine unaprijed najmanje. Vukovar primjerice ima velike potencijale poput muzeja Vučedolske kulture. Turistima treba ponuditi i saznanja o povijesti, no njih je nužno depolitizirati. Formiranje takvog turističkog proizvoda koji je za ljude koji dolaze iz cijelog svijeta zanimljiv. Dakle, mi moramo izaći svoje dnevno-političke situacije i pripremiti ponudu koja će biti atraktivna poput sličnih destinacija u svijetu, za goste koji dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država, koji dolaze iz Dalekog Istoka u ovaj dio zemlje, da na jedan dostojanstven način naravno obiđu sva ona mjesta iz novije povijesti Hrvatske. Kada gost dođe u Hrvatsku, trebamo ponuditi i hrvatsku hranu. Glavni je ovo cilj projekta Burza hrane koja spaja kupce i proizvođače hrane. Trenutno Burza hrane ima oko 7300 članova iz Hrvatske, Njemačke, Slovenije i Austrije i oko 10.000 oglasa. Za sada je znači, reakcija jako dobra i znači, iz svega toga što se nudi doručak ili neki drugi proizvodi, iza toga ima i priča. Tako da nadam se da ćemo surađivati. Mi želimo hotelima i restoranima dati neku posebnu dimenziju u smislu da promoviraju domaće proizvode i da time budu jači i bolji od konkurencije. A biti bolji od konkurencije u ovom slučaju znači i zagristi u dio kolača težak nekoliko milijardi eura. U Osijeku je svečano otvoren popularizacijski simpozij kulturne i kreativne industrije Ekonomskog fakulteta Kreativna riznica i to u okviru proslave 200. obljetnice rođenja biskupa Josipa Jurja Strossmayera. Više od 70 radionica, predstava, predavanja i performansa bit će održano tijekom 4 dana održavanja kreativne radionice. Više od 120 izlagača koji pokrivaju sve sektore kreativne i kulturne industrije naredna 4 dana bit će sudionici Kreativne riznice na Osječkom ekonomskom fakultetu. Kreativna riznica je prije svega popularizacijski simpozij kulturne i kreativne industrije koje organizira Ekonomski fakultet u Osijeku, Institut za znanstvena i umjetnička istraživanja u kreativnoj industriji Andizet i Studentski zbor sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. U ovom programu okupljamo više od 70 predavanja, radionica, performansa, tribina, različitih okruglih stolova.
Kreativnu riznicu podržava i grad Osijek, posebice što se ovakve manifestacije uklapaju u nastojanja Osijeka da 2020. bude Europska prijestolnica kulture. Nama je drago da netko kroz i ovu znanstvenu stranu pokazuje kreativni potencijal našeg grada i našeg sveučilišta. Ponosni smo na to što smo sveučilišni grad, jer to sveučilište je generator kreativnosti koja se vrlo lako uz malo umješnosti može pretočiti u gospodarski razvitak. Kandidatura grada Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture 2020. bila je glavna tema jednog od okruglih stolova održanih na kreativnoj riznici. Smatramo da još puno toga trebaju i naši sugrađani naučiti o tome što je to Europska prijestolnica kulture, kako se do toga dolazi, koji su procesi koji prethode samoj tituli i koje su sve nekakve možda dvojbe koje se pojavljuju u cijeloj priči, kako bismo ih naravno otklonili. Jer sigurni smo u to da je to sjajna stvar za naš grad. Kreativna riznica održava se u okviru proslave 200. obljetnice rođenja biskupa Josipa Jurja Strossmayera. Kreativna riznica se održava na fakultetu zbog toga što smo htjeli spojiti, naravno, prvenstveno znanost na ekonomskom fakultetu kao i na svim drugim fakultetima, ali isto tako pitanje identiteta je jednako važno kao i pitanje znanosti. Upravo zbog toga smo odlučili otvoriti, odnosno organizirati ovu kreativnu riznicu. Dio kreativne riznice bit će i književno stvaralaštvo profesorice Jasne Horvat, čiji je roman Nalikot u prosincu 2014. i najavio kreativnu riznicu. S druge strane, bit će predstavljen njezin roman Anti-Atlas, dok će Umjetnička akademija izvesti performans nadahnut likovima iz romana Bizari. Ekonomski fakultet u Osijeku je prepoznao upravo ovu odliku kulture i kreativnosti i povezao najrazličitije profesionalce iz domena kreativne i kulturne industrije, otvorio vrata javnosti, uključio studente kako kroz volonterski rad, tako i kroz organizacijski odbor i imam dojam da smo pokazali kako se praktično i teorijski udružuje ono što se istinski živi. A živi se kultura i znanost ruku pod ruku. Dokazuje to i Jasna Horvat, književnica, no i profesorica statistike. Rukometaši našičkog Nexa nastavljaju ubrzani natjecateljski ritam jer im nakon dvostrukog međunarodnog sada slijedi dvostruki ovosezonski domaći program. U prva tri susreta prvenstvenog doigravanja za prvaka Hrvatske našičani su ostvarili dvije pobjede uz očekivani poraz od Zagreba, a danas im predstoji susret domaćeg kup natjecanja. U okviru četvrt završnice Kupa Hrvatske Nexa u dvorani Našičke osnovne škole Kralja Tomislava dočekuje momčad Gorice. Domaćin je favorit i sve osim prolaza momčadi trenera Zdenka Kordija na završni turnir Kupa Hrvatske koji će biti održan u Umaku, bilo bi ogromno iznenađenje. Susret Nexa Gorica počinje u Našicama u 19 sati. Sutrašnje prijepodne donosi nam uglavnom sunčano vrijeme, dok će se popodne sa jugozapada postupno naoblačiti. Na kopnu će prijepodne puhati većinom slab jugoistočnjak i južni vjetar. Sredinom dana zapuhat će umjeren jugozapadnjak, a samo će u Slavoniji i popodne biti jugoistočnog vjetra, no bit će većinom umjerene jačine. U jutarnjim satima temperature zraka će se kretati od 6 do 11 stupnjeva, dok se u najtoplijem dijelu dana očekuje većinom od 19 do 24 Celzijeva. Kao i obično, najava vremenskih prilika za sutra, informacije kojom zaključujemo naš dnevnik. Novi vas očekuje sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, lijep vam pozdrav!